Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav iz hotela Hrvatske reprezentacije u Moskvi. Naši reprezentativci spremaju se otići na posljednji trening uoči velikog polufinala protiv Engleske, a sa nama je jedan od trenera iz stručnog stožera Zlatka Dalića, gospodin Dražen Vladić. Gospodine Dražene, recite nam kakva je situacija s našom momčadi. Evo, imali smo malo vremena za odmor, već slijedi nova utakmica. Tako je, s obzirom da smo imali gotovo cijelih 5 dana za ovu utakmicu četvrtfinala, sada ova 3 dana se zaista čine malo. Pogotovo iz razloga što smo protiv Rusije igrali 120 minuta, što je zaista bila čvrsta, tvrda utakmica i nekoliko igrača, nažalost, vuče i posljedice te utakmice. Međutim, mislim da bez obzira na sve to, sam značaj utakmice polufinala će i dati dodatnu snagu, dodatan motiv igračima koji su eventualno malo načeti, da će stisnuti zube i da će ipak biti sve ok. Englezi, očekujemo što se tiče njihovog pristupa ipak nešto drugačiju utakmicu u odnosu na Dance i Ruse. Da, zadnja ova utakmica što su igrali protiv Šveđana koju smo i gledali, djelovali su zaista impresivno, vrlo brzo, vrlo hitro, čvrsto u duelu, odgovorno u defanzivi. I međutim, mislim da imamo igru koju možemo parirati tome i kada ih mi u sredini na neki način pod navodnicima umrtvimo našom pas igrom, i to mislim da neće djelovati tako poletno. S druge strane, napomenuo sam prije sam značaj utakmice polufinala, definitivno ruši sve ovo što je bilo do sad i mislim kako Englezi tako i mi, naravno će svat maksimalno i nekako onako kada stavljamo na vagu, mislim da je kvaliteta ipak pojedinačna na našoj strani. Imamo dojam nekako da je taj engleski bok, odnosno engleska krila, da su izuzetno opasni, ta brzina njihova. Ja osobno nisam takvog dojma. Mislim da će puno više problema biti po sredini. Tim dubinskim pasovima koji oni iz sredine guraju prema špicama, što rade zaista jako dobro. Sami bokovi im ne idu toliko bez lopte i ne obacuju se toliko bez lopte što je opasnost. Ovo kad će oni krenuti sa loptom ili šta, onda će već biti pažnja na njima usmjerena. Tako da mislim da ćemo to uspjeti neutralizirati, a da bi mogli više eventualno problema imati kroz sredinu. Možete li nekoga od pojedinaca izdvojiti iz njihove reprezentacije? Pa po ovome što smo do sad vidjeli, više djeluju kao momčad. Tako da mislim da nemaju nekog pojedinca koji bi iskakao tu, ali su zaista čvrsta, tvrda momčad. Dobro, vidjet ćemo kako će to izgledati. Što se tiče naših ozlijeđenih igrača, za sada još uvijek se ne zna konačno rješenje. Tako je, mi ćemo sada na treningu vidjeti kakva je situacija sa igračima koji imaju posljedice ove zadnje utakmice. Mislim da će i Strinić, i Vrsaljko, i Subašić, Manđović jučer napraviti trening, ići potpuno u trening, ako će to biti ok, će nastupati sutra, ukoliko neće biti, nažalost, neće ni moći nastupiti. U redu, gospodine Ladiću, hvala vam puno. Hvala vama. Poštovani gledatelji, hvala i vama. Eto toliko za sada iz Moskve.